Zapošljavanje osoba s invaliditetom nije samo zakonska obveza, nego i prilika za stvaranje raznolike, inovativne i uspješne radne sredine. HZZ vam nudi konkretne mjere i podršku na tom putu. Informiranje i savjetovanje. Objava online natječaja na portalu Burza rada i www.osi.hzz.hr. Pretraživanje životopisa. Posredovanje pri zapošljavanju. Selekcijski postupci. Mjere aktivne politike zapošljavanja. Pristupite našoj širokoj bazi kandidata uz objavu natječaja na Burzi rada i stručnu podršku u selekciji. Prilikom objave natječaja jednostavno označite mogućnost zapošljavanja osobe s invaliditetom. Naši savjetnici za zapošljavanje olakšat će vam doseg do ciljane skupine i biti korisni partneri u daljnjim koracima prilikom postupka zapošljavanja. Prijavite se i za mjere aktivne politike zapošljavanja i iskoristite značajne financijske prednosti. Predaja zahtjeva je jednostavna putem digitalnih kanala. Započnimo suradnju već danas. Za više informacija i podršku kontaktirajte svoju područnu službu ili ured HZZ.